Danas je, nakon više od 20 godina, uhapšen ministar koji obnaša dužnost zbog onoga što je napravio kao član vlade, od kojeg smo ovo već vidjeli. Imamo pokušaj uplitanja DORH-a i pravosuđa u cijelu tu priču. Minimalno, već debelo narušeno u DORH, u pravosuđe i tako dalje, to je pokušaj narušavanja i tog minimuma koji je ostao samo da bi se spasilo jedino i isključivo lik i djelo velikog vođa Andreja Plenkovića i što mu je upropastio subotu ujutro. E pa to nije demokracija. To je nešto drugo. To je ulazak u diktaturu. A Hrvatska to nije i ne smije biti. Slavko,